Dragi učenici, dobrodošli u video lekciju glazbene kulture za četvrti razred osnovne škole. Danas ćete učiti kako se tonovi zovu glazbenom abecedom i kako se pjevaju slogovima solmizacije, a pjevati ćete i pjesmu Do Re Mi uz pokrete. Poslušajte za početak pjesmu Richarda Rodgersa Do Re Mi, koju ćete kasnije učiti pjevati. To je pjesma iz filma Moje pjesme, moji snovi. Meni je to dugo bio najdraži film, pa se nadam da će se i vama svidjeti ovaj dio. Zaustavite video lekciju i pomoću QR koda ili poveznice prvo poslušajte pjesmu Do Re Mi. Nadam se da ste uživali. Pogledajte još nekoliko isječaka koje ćete lako pronaći na YouTube-u. Ako budete imali priliku, pogledajte i cijeli film o dadilji i sedmero djece koju ona čuva, uči pjevati, a poučava ih i razne druge stvari jer su djeca ostala bez majke. Ovakve zabavne glazbene filmove u kojima se puno pleše, a glumci pjevaju, nazivamo mjuziklima. Na fotografiji vidite grad Salzburg u Austriji, gdje se događa i cijela radnja ovog mjuzikla. Kako ste pjesmu slušali na engleskom jeziku, pročitat ću vam sada cijeli tekst pjesme na hrvatskom jeziku. Do re mi. Do nam želi dobar dan. Re u redu čeka sam. Mi je znak da bude mir. Fa je fucking ko i mi. So iz mora vadi sol. La sve lađe svijeta zna. Ti nam tiho daje znak da je iza njega do. Pjesma se ponavlja dva puta. Razumijete li sve riječi? Što znači riječ lađa? Lađa je veliki brod, a fucking? Sjetite se Flina Fakina iz popularnog crtanog filma Zlatokosa. Kakav je on bio? Fakin znači mangup, frajer. Primijetili ste da su slogovi do, re, mi, fa, so, la, ti i do u različitim bojama. Otkrite sami zašto je tako u nastavku. Razmislite o čemu govori pjesma. Tko su glavni likovi u pjesmi? Sigurno ste i sami zaključili kako pjesma govori o tonovima. Do, re, mi, fa, so, la, ti i do su upravo glavni likovi u pjesmi. Poslušajte kako ovu pjesmu uz pokrete izvode učenici četvrtog razreda osnovne škole Zorke Sever. Pjesmu uz video. Možete se i razgibati uz plesne pokrete kako su to činili učenici u videu.
Boom vekersi su glazbene cijevi. Pomoću njih možete svirati melodije i bez poznavanja nota, već samo uz pomoć boja. Ton C je crvene boje, D je narančaste, E žute, dok je ton F svjetlo-zelene boje, G je tamno-zelene boje, a ton A je ljubičast, ton H ružičast, C je ponovno crven. Pogledajte i poslušajte kako zvuči C-dur ljestvica odsvirana glazbenim cijevima, boom vekersima. Do, re, mi, fa, so, la, ti su slogovi kojima pjevamo tonove. U glazbi ih nazivamo zajedničkim imenom solmizacija. Solmizacija služi da lakše i točnije pjevamo tonove različitih visina. Dakle, solmizacija su slogovi kojima pjevamo tonove. Note zapisujemo u posebne crte koje nazivamo crtovlje. Crtovlje se sastoji od 5 crta, 3, 4, 5 crta i 4 praznine. Prva praznina, druga, treća i četvrta. Crtovlje je mjesto gdje pišemo note. Možemo reći da je crtovlje stan za note. I kao što mi ponekad moramo otključati stan ili kuću, i crtovlje je potrebno otključati. Za to nam je potreban poseban ključ, kojeg nazivamo violinski ili G ključ. Evo kako se piše ovaj divan glazbeni simbol. Violinski ključ počinje se pisati od druge crte. Krenemo, znači, od druge crte prema trećoj, pa ponovno prema prvoj crti, kao da crtamo puževu kućicu. Pogledajte. Znači, moramo krenuti od druge crte prema trećoj, ponovno prema prvoj, visoko iznad crtovlja. Evo još jednom. Od druge prema trećoj, u krug, iznad crtovlja i ravno prema dolje. Završimo poput ručke kišobrana. Evo, to je violinski ključ. Dragi učenici, a sada zaustavite video lekciju pa pokušajte sami napisati violinski ključ. Otvorite svoje kajdanke i ispišite cijelo jedno crtovlje violinskim ključem. Violinski ključ se zove zato što se sve note zapisane nakon njega mogu odsvirati na violini, a počinjemo ga pisati od druge crte na kojoj se nalazi nota G. Ponovite što ste naučili o crtovlju i violinskom ključu gledajući video u nastavku. Thank you.
poredane note nazivamo ljestvica. Ljestvica je niz od 8 tonova poredanih po visini. Ako ljestvica započinje i završava tonom C, kao što vidimo ovdje, reći ćemo da je to C-dur ljestvica. Kao što i vi, dragi učenici, imate svoja imena i tonovi imaju imena. Imena tonova su C, D, E, F, G, A, H i C. Dakle, glazbena abeceda su nazivi tonova C, D, E, F, G, A, H i ponovno C. Mi ljudi živimo u kućama ili stanovima, dok tonovi stanuju u crtulju. Tonove zapisujemo pomoću nota. Tako se ton C1 nalazi na prvoj pomoćnoj crti ispod crtovlja. Ton D1 nalazi se ispod crtovlja, a ton E na prvoj crti. Ton F smjestio se u prvu prazninu. Sjećate se kako kažemo da se violinski ključ još naziva i G ključ, a to je upravo zato što se na drugoj crti nalazi ton G. G1. Ton A nalazi se u drugoj praznini, a ton H na trećoj crti. C2 se smjestio u treću prazninu. Čini li vam se ovo jako teško? Kad ste bili učenici prvog razreda, učili ste hrvatsku abecedu, koja ima puno više slova. Sjećate li se koliko? Čak 30 slova, dok glazbena abeceda ima tek 7 različitih imena tonova koje ćete brzo naučiti. Evo, ako svaki dan naučite gdje se u crtovlju nalazi jedan ton, do sljedećeg sata glazbene kulture naučit ćete sve tonove. Imena tonova, to jest smještaj tonova u crtovlju, možete vježbati i putem besplatne aplikacije Doremi Notes. Možda ćete tako biti brži i uspješniji u poznavanju glazbene abecede. Kako je Doremi Notes aplikacija na engleskom jeziku, primijetit ćete da umjesto tona H na tom mjestu se nalazi ton B. To je razlika u odnosu na hrvatski jezik, no ostalo je isto. Evo, pogledajte kako vježbati. Svoje znanje možete sada i provjeriti putem ove glazbene igre. Ako ste učenici glazbene škole, sigurno već poznajete note, no i ako ne idete u glazbenu školu, vjerujem da ćete se dobro snaći. Ispod crtovlja nalazi se ton D. Na trećoj crti nalazi se ton H. U prvoj praznini je ton F. U drugoj praznini nalazi se ton A. Na prvoj pomoćnoj crti ispod crtovlja nalazi se ton C. A na prvoj crti ton E.
Na drugoj crti nalazi se ton G. Pogledajmo točne odgovore. A sada, dragi učenici, slijedi malo sviranja. Možda ste oduvijek željeli svirati, a niste imali priliku. Zamislite da je ovo vaša desna ruka na kojoj je palac prvi prst, kaži prst drugi, srednji prst je treći, a prstenjak četvrti. Mali prst je označen brojem 5. Položite prste na stol ili neku podlogu i pokušajte po redu odsvirati ovaj redoslijed. Prvi prst, drugi, treći, a potom opet prvi, odnosno palac, pa drugi prst, treći, četvrti i peti prst. Ponovite nekoliko puta. Kako bi vam sviranje išlo lakše, pogledajte uputu u videu. Možete i nekoliko puta pustiti ovaj video i svirati uz njega putem ove poveznice ili QR koda. Na kraju slijedi zadatak. Naučite svirati C-dur ljestvicu na klavijaturi. Za to vam zaista nije potrebna klavijatura, čak ni synthesizer, ni drugo glazbalo s tipkama. Možete snimiti besplatnu aplikaciju Simply Piano i tako vježbati, a možete jednostavno nacrtati klavijaturu poput ove moje na ekranu. Nadam se da ste uživali u pjevanju i sviranju i da ćete rado i dalje i svirati i vježbati note i odlično naučiti glazbenu abecedu i solmizaciju. Budite vrijedni i ostanite zdravi. Veliki glazbeni pozdrav svima koji su gledali ovu video lekciju.